obavezno. Komentarišite nešto dolje u komentare. Zapratite me na Instagramu, bit će prvi komentar. Znači danas radimo da li bi radije. Prvo pitanje, jesti burek cijeli život ili jesti picu cijeli život? Pizza zavisi koja, ali ipak burek sa sirom je burek sa sirom. Ovo ti kaže samo burek, ali ja bi jeo sa sirom. Idem mi uzeti sa sirom. I da vidimo to, znači 60% je reklo jesti burek cijeli život nego jesti picu. Idemo na sljedeće pitanje. Evo ga ljudi, sljedeće pitanje, imati kanal od 50 miliona suba ili imati najpopularniji video na svijetu? Sad, znači, imati kanal od 50 miliona suba, aktivan kanal, ti bi mogu onda nekako si izvući i da napraviš ono dobar klip i da ti on bude najpopularniji. Ali odmah ima najpopularniji video na svijetu, dobiješ pare, ali možda pretplatnike nemaš. Ne znam, meni je nekako bolje imati kanal od 50 miliona suba zato što lako ti onda poslije ćeš moći imati čak i više svojih najpopularnijih videa na svijetu. Pa ćemo zato uzeti imati kanal od 50 miliona suba. Ljudi, jeste vi realni? 58% ljudi glasovali imati najpopularniji video. Vi ste retardirani. Zadnje pitanje za nas. Ubiti baku prase ili ubiti Vanimija? Nikakav hejt, ništa, znači nemojte dislajka niti ništa. Gledam oba dvojicu, svi me nasmiju, ali nekako baka prase me baš umirem od smijeha. Vanimija me nasmije pa bude mi smiješno, ali baka prase umirem od smijeha, gušim se. Pa zato ću uzeti ubiti Vanimija, nažalost, ali da vidimo kako su ljudi glasali. Ubiti baku prase bi 60% ljudi, a Vanimija 41%. Nažalost izgubio sam. Sada vam kažem, ova 3 pitanja sam ja namjestio da vi znate neka 3 odgovora o meni. Znači ovo je sve namješteno bilo, ali barem nešto ste naučili nešto novo o meni. I ljudi, ako ste na ovom kanalu, obavezno bacite sub i vidimo se u sljedećem.